Na dolasku prije svega želim izraziti dobrodošlicu našom osjećaninu glavnom izvrtu HNS-a gospodinu Petru Krpanu, izborniku ženske nogometne reprezentacije, gospodinu Gračanu, kapetanici Doris, Kristini i Izabeli, te tajniku Hrvoju Hrgaču. Želim vam da se dobro i ugodno osjećate u Osijeku i naravno da rezultat bude što bolji i što uspješniji po nas. Naime, grad Osijek je ponosan domaćin Hrvatske ženske nogometne reprezentacije. Ono što želim reći da je naš najtrofejniji momčadski kolektiv u gradu ženski nogometni klub Osijek, koji u 35 godine ima 24 osvojena naslova prvaka Hrvatske te 19 osvojenih kupova Hrvatske, na što smo izuzetno ponosni i iz tog razloga od ove sezone u dogovoru grada Osijeka i ženskog nogometnog kluba je postignut dogovor da ženski nogometni klub Osijek igra svoje utakmice na gradskom vrtu. Mislim da je to jedan veliki skok u odnosu na protekle 30 i više godina kada je naš ženski nogometni klub lutao po terenima po gradu, od Elektre, Olimpije, Metalca. Mi ćemo dati sve od sebe, naravno, nadam se da će to sve dobro proći i voljela bi da nekako na stadionu što više bude i curica i da se nekako napravimo neku lijepu promociju ženskog nogometa i ništa. Zahvaljujem vam se na svemu. Želja da sve pozdravim i da vam kažem da u ime stožera i svih igračica i cijelog Hrvatskog nogometnog saveza se zahvaljujemo gradu Osijeku i se zahvaljujemo svima koji su nam omogućili da dođemo ovdje u Osijek i da igramo na okus areni. Mislim da su cure svojim igrama i svojim radom i zalaganjem i ljubavlju koju imaju prema nogometu zaslužena. U konačnici da igraju ovako veliku utakmicu, ko što nas rekao u petak, i na ovakvom lijepom izdanju i najljepše stadionu i kampu koji je u Hrvatskoj. Mislim da ono kad dođeš na taj stadion i kad dođeš u Osijek, lijepo se osjećamo kad dođeš na stadion. Kad dođeš na stadion, onda je sve to tako nestvarno koje bi naše rezultati. Međutim, mislim da bi to u konačnici u nekoj budućnosti trebalo biti normalno, ne samo u Osijeku, nego i u svim gradovima u Hrvatskoj. Ja nadam se da će i ženska nogometna reprezentacija nastaviti uspon u svemu tome i vjerujem da ovo što je Doris kazala i gradonačelnik da želja da što više ljudi dođe na stadion da nas podrže, neće biti jednostavno, međutim bit će jedna velika škola svima nama, da vidimo kako se možemo ponašati protiv najboljih ženskih reprezentacija na svijetu.